Načelnik Osijeka Krešimir Bubalo održao je svečani i radni sastanak s novoizabranim predsjednicima vijeća i predstavnicima nacionalnih manjina grada Osijeka, kojima je čestitao na izboru i poželio im uspješan rad, uvjeren u nastavak dobre suradnje. Vjerujem i sa sredstvima koje smo osigurali da ćemo moći realizirati projekte, ali često ističem da je potrebno uz vijeća da udruge i svi u svojoj sferi društva daju svoj doprinos, a upravo želja mi je bila kao i do sad vijeća koristiti kao mostove suradnje sa matičnim zemljama. Osijek je uvijek bio višenacionalan grad u kojemu je svatko pozvan dati svoj doprinos. Mislim da ćemo svi dobro raditi i dugo smo čekali upravo ovaj sastanak, jer bez jedne koordinacije svih vijeća jako je teško odraditi sve ovo što je gradonačelnik sada rekao. Među okupljenima bili su između ostalih i predstavnici albanske nacionalne manjine, koja u Osijeku ima oko 300 članova, a u Osječko-baranjskoj županiji 1000 više. Albanci su pretežno ljudi koji u ovom gradu žive i ono što je najbitnije do naših doba, oni se sami zapošljavaju, znači većinu su obrtnici. Tako da možemo se pohvaliti da naših Albanaca u gradu ima najmanje socijalnih slučajeva. Na sastanku je prvenstveno bilo riječi o financiranju vijeća te o programima i planovima vijeća nacionalnih manjina.